ласка моя, найлепша на світу, волим твоє, Юде, свакий камень твой. Тут же пію я, і сурде стане. Lijep pozdrav svim gledateljima televizije Jadran. Na početku smo još jedne panorame Makarske rivijere u kojoj vam donosimo pregled događanja iz proteklih 14 dana. Zato ostanite s nama i pogledajte što smo vam za danas pripremili. Sudjelujte u velikoj Apfelovoj nagradnoj igri u tri koraka. Korak prvi. Skupite 10 različitih artikala na jednom ili više računa na našim prodajnim mjestima. Korak drugi. Kuverte s maloprodajnim računima na koje ste ispisali osobne podatke ubacite u kutije koje se nalaze na prodajnim mjestima. Korak tri. Osvojite jednu od 10 nagrada na izvlačenju koje će se održati 27. siječnja 2018. godine ispred centra Apfel. Prva nagrada Mercedes-Benz A-klase. Ostale nagrade. Ženski bicikl, muški bicikl, pametni telefon, klima uređaj, usisivač, vrtna garnitura, parna postaja, televizor, prijenosno računalo. Apfel Makarska. Kao i diljem Lijepe naše i Makarska je svečano obilječila 26. obljetnicu međunarodnog priznanja Republike Hrvatske. 15. siječnja 1992. godine 12 članica tadašnje Evropske zajednice priznalo je državu Hrvatsku. Od tog svečanog datuma Hrvatska već 26 godina slavi međunarodno priznanje koje slovi za jedan od najvažnijih trenutaka u hrvatskoj povijesti. Svečanost obilježavanja međunarodnog priznanja započela je u jutarnjim satima kada su predstavnici grada Makarska, udruga 156. brigade Hrvatske vojske, Savez antifašističkih boraca Makarske i Primorja položili vijence na spomenik hrvatskom branitelju. Na važnost ovog svečanog datuma u hrvatskoj povijesti još je jednom podsjetio makarski gradonačelnik Jure Brkan. Ono što moramo naglasiti, toga 15. siječnja 92. toga međunarodnog priznanja ne bi bilo da nije bilo hrvatskih branitelja, da nije bilo tih ljudi koji su zaustavili agresiju u krvavoj 91. godini. Zahvaljujući njima, njihovim naporima i žrtvi, svi se, ja mislim, sjećamo toga velikoga dana proslave 15. siječnja, pogotovo ovdje u Makarskoj. I dan danas, kada se bude izvještavalo o danu međunarodnog priznanja Republike Hrvatske, uvijek je u kadru naš Makarski Kačićev trg, gdje naši hrvatski branitelji iz Makarske i građani, a i djeca, ja sam bio dijete među njima, skupa slavu taj dan priznanja. Koliko je on sad tada značio, teško je dokazati nekome sada ko nije živio u tome vremenu. Međutim, upravo zbog toga, zbog te slave i te žrtve koje su ti ljudi podnijeli, mi smo danas tu da im odamo svima počast i da im kažemo hvala. Nakon minute šutnje u spomen svih preminulih branitelja koji su najzaslužniji za samostalnu Hrvatsku, molitvu je predvodio monsignor Pavao Banić. Nakon spomenika branitelju, iste delegacije posjetile su i spomenik prvom hrvatskom predsjedniku, doktoru Franji Tuđmanu. Zamjenik gradonačelnika Dražen Nemčić izrazio je pijetet doktoru Franji Tuđmanu, koji je tada prije 25 godina bio vrhovni zapovjednik svih branitelja koji su izvojevali veličanstvenu pobjedu u Domovinskom ratu. U večernjim satima tradicionalno je služena i svečana sveta misa u katedralnoj crkvi Svetoga Marka. Radovi u istočnom dijelu grada, započeti početkom studenog prošle godine, odvijaju se predviđenim intenzitetom. Grad Makarska nalazi se u tijeku realizacije projekta groblja u Velikom Brdu, gdje se gradi 155 grobnica i 4 grobnice za urne. Nakon javnog poziva u travnju prošle godine, veliki broj građana pokazao je interes za korištenje grobnih mjesta. Prva faza radova započela je 3. listopada prošle godine, dok je realizacija grubih radova najavljena do travnja ove godine. Grad Makarska izašao je u susret sa svojim građanima, pa će svi kupci grobnica sveukupni iznos moći podmiriti u dvije rate. Produljili smo radi naših građana, produljili smo i rok za uplatu prve rate i za potpisivanje predugovora, tako da je taj rok produžen do 19. siječnja
2018. godine. Dakle, još imamo par dana za uplatu te prve rate, kada će sa svima onima koji su izvršili obavezu uplate biti potpisani predugovor. I za plaćanje druge rate grad je pokazao potpuno razumijevanje. Vezano za ovu drugu uplatu za građane koji izvrše prvu uplatu, odnosno ovaj prvi obrok od 15.000 kuna, zbog naših građana, s obzirom da smo turističko mjesto, svi znamo da građani imaju značajne prihode u sezoni, predvidit ćemo plaćanje ovog drugog dijela, odnosno 20.000 kuna, poslije ove sezone 2018. godine. Prema riječima makarskog dogradonačelnika, druga faza radova na groblju u Velikom Brdu započet će poslije turističke sezone, kada ćemo saznati nešto više o konačnoj realizaciji ovog projekta. Ulaskom u novu godinu predstavnici oporbe lokalni su medijima iznijeli svoje primjedbe. Predsjednik makarskog SDP-a Sretan Glavičić, predsjednica foruma žena SDP-a Jagoda Martić, županijski vijećnik Igor Batošić i potpredsjednica stranke Gordana Muhtić u stranačkim su prostorijama proteklog tjedna sazvali konferenciju za novinare kako bi uputili apel gradskoj vlasti da ispune dana obećanja. Problem laboratorija, odvajanje doma zdravlja od županije, zbrinjavanje otpada i rješavanje problema reciklažnog dvorišta zamjerke su s kojima se po riječima oporbenjaka makarska gradska vlast treba uhvatiti u koštac. Nakon obraćanja javnosti i iznošenja gradske problematike ostaje nam vidjeti kako će predstavnici vlasti odgovoriti na navedene zamjerke. Višegodišnja suradnja Makarske i udruge Sanus nastavila se i ove godine zanimljivim boravkom štićenika udruge u gradu pod Biokovom. Klub roditelja djece oboljele i liječene od malignih bolesti i ove godine svoj zimski kamp održao u Makarskoj, gdje su veseli mališani mogli uživati u bogatom programu koji su za njih pripremili makarski domaćini. Svi štićenici udruge ove su godine smješteni u hotelu Biokovo, koji je s radošću primio djecu čiji je dio života obilježila borba s opakom bolešću. Predvođeni predsjednicom udruge Boženo Manić i s velikim osmijehom na licu, djeca su prošetala preko Makarske rive, Božićnog grada, pa sve do Velike crkve Svetog Marka na Makarskom središnjem trgu. Koliko je čvrsta dugogodišnja povezanost između Makarske i Sanusa, potvrdila su i djeca udruge igrajući se u parku na Makarskoj plaži. Zovem se Lara, dolazim iz Dobreća. Hotel mi je najbolji, prijatelji su mi super. Pa super je, puno smo puta bili u Makarskoj, imamo puno radionica i zabavnih programa, ali meni je ovo prvi put da smo u hotelu Biokovo. U nastavku svog boravka članovi udruge posjetili su svoje prijatelje, makarske policajce, gdje su se znatiželjni mališani upoznali s opremom kojom vrijedni službenici policijske uprave svakodnevno kontroliraju sigurnost u prometu. Nakon druženja s predstavnicima reda i mira, zadnju večer svog boravka u hotelu Biokovo održana je izložba likovnih i literarnih uradaka nastalih za vrijeme ovog zimskog kampa u Makarskoj. Štićenici udruge ovom su prilikom mogli upoznati makarskog gradonačelnika Juru Brkana, kojemu su uručili diplomu za prijateljstvo i dugogodišnju suradnju uz pismo zahvalnosti. Meni je drago da je Makarska se pokazala kao dobar domaćin ovih proteklih 15 godina i da su generacije djece polaznika ovoga kampa upoznale Makarsku onome najboljem u svijetu. Obećavam da će grad Makarska koliko god bude u mogućnosti da pomogne ovome kampu, da kamp i dalje ostane u Makarskoj i da se sva ova djeca ovdje osjećaju ugodno. Upoznao sam pregršt stvarno lipe i pametne i vesele djece i ja im samo želim da takvi i ostanu. Uz druženje s makarskim prijateljima, mališani iz udruge Sanus još su jednom naglasili koliko im je Makarska tijekom zimskog odmora prirasla srcu. I ovih 9 dana jako smo se svi lijepo proveli i imali smo razne radionice, uključujući psihološke i likovne, na kojima je bilo jako lijepo i puno smo toga napravili i naučili. Mi je lijepo. I upoznala sam puno prijatelja. I u ovih 9 dana smo se svi lijepo proveli, imali smo razne radionice
likovnu, psihološku i literalnu i sve je bilo super. Odlično, Makarska je super. Lijepo sam provedila u Makarskoj. Stvarno je lijep hotel, baš sam uživala i baš mi je žao što idem sutra. Ovogodišnjim zimskim kampom u Makarskoj zadovoljna je i predsjednica udruge Božena Anić. Evo 15 godina dolaska u Makarsku, rehabilitacijski odmor svaku godinu pod pokroviteljstvom Ministarstva zdravstva. Vesela djeca, puno aktivnosti, puno odgovornosti, puno prijatelja, gostiju, šetnja, svi kažu Makarska nam je u srcu. To je naš grad i ponovo ćemo se vratiti u njega. Znači da im je bilo jako lijepo, zahvalila bi se zaista svima koji ljube ovu djecu, zahvalila bi se i osoblju hotela Biokovo. Bilo nam je zaista lijepo i ja se nadam da ćemo sigurno ponovo doći. Makarsku nećemo nikada zaboraviti. Uz lijepe pozdrave s domaćinima, štićenici udruge Sanus već su idućeg jutra napustili Makarsku uz napomenu kako se vidimo iduće godine kada bi udruga Sanus i grad Makarska svoju dugogodišnju suradnju trebali zapečatiti poveljom prijateljstva. Za ljubitelje knjiga stižu dobre vijesti iz Makarske gradske uprave koja uz potporu resornog ministarstva uskoro započinje radove u staroj knjižnici. Makarska knjižnica, koja se nalazi u derutnom stanju tijekom mandata prethodne vlasti, trebala je biti preseljena u zgradu Merkura 5. No slijedom događaja, točnije imovinsko-pravnih zavrzlama, bogata riznica knjiga ostala je u starom i zapuštenom prostoru nekadašnje gimnazije. U nemogućnosti premještaja u novi prostor, grad Makarska prijavio se na otvoreni natječaj Ministarstva kulture i ostvario bespovratna sredstva u iznosu od 600.000 kuna kako bi renovirao i adaptirao već postojeći prostor knjižnice. Planiramo sredstva povući, odnosno rok za povlačenje sredstava je do 15.11. prema podacima iz Ministarstva kulture. Evo, još nismo potpisali ugovor, ali ga očekujemo, ono što se kaže, svaki dan. Dakle, rok za izradu, odnosno za završetak ovoga projekta i povlačenje sredstava je 15.11.2018. godine. Vrijedno je spomenuti kako je za potpunu realizaciju ovog projekta potrebno izdvojiti 1.300.000 kuna za građevinske radove, dok je iznos od 1.000.000 kuna potreban za potpuno opremanje stare knjižnice. Iako je iza nas uspješna turistička sezona, općina Baška Voda ne sjedi prekrštenih ruku, već aktivno sudjeluje u različitim projektima na dobrobit svojih građana. U Baškovoškom omladinskom domu načelnik Roščić održao je radni sastanak s Majom Adiracom iz splitske tvrtke Urbos. Nakon detaljne prezentacije uskoro bi trebala otpočeti realizacija projekta kojim će općina Baška Voda napraviti još jedan dodatni iskorak u kvaliteti turističke ponude i svakodnevnog društvenog života. Poslije luke Baška Voda mi smo krenuli na još jedan projekt, to je uređenje sportske dvorane, dječjeg vrtića i boćališta. Kao što vidite, projekt je već pri samom kraju pred realizacijom. Tu su još neki mali detalji, a očekujemo do Božića, odnosno nove godine, da ćemo imati sve potrebne troškovnike, da će općina Baška Voda ovaj projekt moći kandidirati na određene fondove, a Baškovođanima obećajem za nekoliko godina da će imati dvoranu kakve na širem području, praktično od Splita do Ploča nema, odnosno djeca, roditelji, da će imati takav dječji vrtić koji ga zaista fali ovom području, a koji će sigurno doprinositi da se i u turističkoj sezoni djeca mogu kvalitetno ostaviti i čuvati, a da praktično roditelji nisu zabrinuti za to. Boćalište je također ovdje još jedna kapa na svemu tome. Mi u Baškoj Vodi imamo dva boćališna kluba koji se takmiću u najvećim rangovima. Napravit ćemo da se može takmičiti u prvoj lizi, odnosno da možemo organizirati evropska i svjetska prvenstva i u Baškoj Vodi. Osim sportske dvorane i dječjeg vrtića, Baška Voda uskoro će dobiti i novi nogostup, dug 800 metara koji će se protezati od kluba Borik do plažnog bara Oseka. Natječaj za njegovu izgradnju u sklopu uređenja istočnog dijela plaže upravo je završen, a radovi bi trebali započeti krajem ovog mjeseca.
Projekt vrijedan 2,3 milijuna kuna završit će se u roku od 75 dana, čime će Baška Voda spremno dočekati početak turističke predsezone. U financiranje izgradnje novog nogostupa uključili su se i Ministarstvo turizma sa 700 tisuća kuna, Splitsko-dalmatinska županija sa 450 tisuća, a načelnik općine Joško Roščić očekuje i financijsku potporu od županijske i općinske turističke zajednice. Specijalna bolnica za medicinsku rehabilitaciju koja se lječilišnom turizmom bavi od 1961. godine u narednim će mjesecima svojim korisnicima pružiti značajno bolju uslugu. Nakon prošlogodišnjih radova kojima je obnovljeno 50 kupaonica te uspješno klimatizirano svih 115 soba, proteklih je dana započela i završna faza renoviranja specijalne bolnice za medicinsku rehabilitaciju Biokovka. U daljnjim radovima plan je preurediti preostalih 67 kupaonica u smještajnim jedinicama, čime će usluga u ovom poznatom rehabilitacijskom centru biti podignuta na višu razinu. Radovi bi trebali biti gotovi do kraja trećeg mjeseca, nadamo se najdalje, s tim da bi ovi grubi radovi trebali biti definirani i završeni negdje do otvaranja hotela, odnosno specijalne bolnice 16. siječnja, a onda bi se nastavili ovi takozvani tihi radovi koji bi zapravo bili nastavljeni tijekom drugog i trećeg mjeseca, s tim da bi finale bilo krajem trećeg mjeseca. Pozamašna rekonstrukcijska investicija rezultirat će i nešto većim cijenama usluge specijalne bolnice za medicinsku rehabilitaciju. Pa gledajte, mi računamo na nešto višu cijenu i već smo i ugovorili sa turističkim agencijama koje posreduju za dolazak naših gostiju u sljedećoj godini, tako da očekujemo jedan benefit iz podizanja kvalitete smještajne usluge. Prema riječima ravnatelja Biokovke Marka Ožića Bebeka, trenutno se uređuje dio zgrade koji je u najlošijem stanju, čime će Biokovka nakon završetka radova u skladu sa hotelskim standardima dobiti 3 zvjezdice. Iako se svemir smatra beskonačnim, makarski su mališani uz pomoć zvjezdarnice otkrili barem dijelić nebeskog prostranstva. Trodnevna zimska astroškola uz 20 djece osnovnoškolskog uzrasta uspješno je privedena kraju. Predavanja su ove godine održali Katarina Ćorić i Magdalena Šimić uz voditelja zvjezdarnice profesora Glorijana Grabnera. Djeca su uživala u svim predavanjima koja su bila koncipirana na dijalogu, proširivanju spoznaja o svemiru i utvrđivanju istih u konstruktivnim radionicama. Zimska astroškola je zamišljena prvenstveno i namijenjena djeci da otvaraju nove vidike, nove spoznaje o svijetu koji ih okružuje, o svemiru. Dakle, sve ona pitanja koja djeca inače postavljaju roditeljima, a na koji roditelji ne znaju odgovoriti, upravo u zimskoj astroškoli mogu doznati. Zimska astroškola ne bi bila moguća bez angažmana mladih predavača članova udruge Orion. Pa ovom prilikom zahvaljujem Magdaleni Šimić i Katarini Ćorić što su i ove godine pripremili predavanja za djecu. Djeca nekako lakše usvajaju zvanje i znanje novo kada im to prezentiraju mladi ljudi. Tako i ovom prilikom im se iskreno zahvaljujem i nadam se da će i drugi članovi naše udruge se također odvažiti i sudjelovati u budućim predavanjima. Posljednjeg dana astroškole svim su polaznicima uručene prigodne diplome, nakon čega je uslijedilo veliko finale. Pogled u rodilište zvijezda Orionove maglice M42. Pod stručnim vodstvom profesora Glorijana Grabnera, mališani su kroz veliki teleskop imali priliku vidjeti sliku staru 1600 svjetlosnih godina. Krajem božično-novogodišnjih blagdana svoja vrata zatvorila je i vesela Tučepska kućica. Zahvaljujući općini Tučep i volonterima iz novoosnovane udruge Kredenca, Tučepljani i ostali brojni posjetitelji tijekom proteklih mjesec dana mogli su uživati u toplini i veseloj atmosferi božićne kućice Kredenca. Skoro svakodnevni program u kojem nije nedostajalo pjesme, veselja i humanitarnog djelovanja priveden je kraju završnom večeri uz bogati oproštajni vatromet.
Kako god je ova priča krenula, tako je i završila, uz angažman tučepskih volontera koji su zatvorili vrata kućice koja je kod nešto starih mještana izazvala nostalgiju za minulim vremenima. Ova kućica je napravila jedan veliki zaokret. Podsjeća me na stara vremena kad smo gore u selu u domu, slično ovako se dešavalo. Znači, da se ponovo došlo do toga da su se ljudi počeli družiti i da je, što bi ja rekao moj jedan prijatelj, kaže ovo nisam nigdje doživio, da tri generacije, kaže, uživaju, kaže, i sastavaju se i pivaju i vesele se, kaže. To je rijetkost, kaže, da se tako nešto dešava bilo gdje. Uz emotivne dojmove skupljene proteklih mjesec dana, udruga Kredenca i dalje nastavlja s djelovanjem na dobrobit čitave zajednice. Evo ga, gotovi smo s adventskim i sajamskim danima u Tučepima. Zaključak je vrlo velika pozitiva, zajedništvo, nešto lipo smo napravili. Ja bi se ovim putem zahvalila svim volonterima, sponzorima, svim ljudima dobre volje koji su bilo čime doprinijeli da ovaj advent u Tučepima bude poseban i, ajmo reći, nezaboravan. Radimo jedan dio, veliki dio na humanitarnoj pomoći. Već, nažalost, sutra mi ćemo financirati jednu sahranu našega Tučepljanina, njegovoj obitelji. Uz tučepske volontere velikog srca, najzaslužniji za realizaciju božićne kućice koja se uvukla u srca svih mještana, bila je općina Tučepi. A mogu reći da se kućica stvarno, ova božićna, pokazala pun pogodak. Sigurno ćemo nastaviti ovih sljedećih godina s time. Sada, eto, bilo je zadnje događanje preksinoć, pa vidjet ćemo, plan je da to ostane negdje do Uskrsa, pa sa neka događanja koja će biti da se poprate u toj kućici, svakako je dobra stvar. Kao što ste i već čuli do sada, kućica Kredenca na istom mjestu ostaje do Uskrsa, kada će početi ubrzane pripreme za početak turističke sezone, nakon koje će Tučepljani ponovno s radošću dočekati zimske mjesece i još jednu božićno-novogodišnju manifestaciju u kućici Kredenca. Osim ljetnih mjeseci, kada je grad pod Biokovom pun domaćih i stranih turista, Makarska se može pohvaliti zimskim sportskim turizmom. U jeku rukometnog ludila i europskog prvenstva koje se igra u Hrvatskoj, rukometna atmosfera nije zaobišla niti Makarsku. Polovicom siječnja Makarska je mjesto priprema brojnih sportaša, a ove godine grad pod Biokovom za mjesto svojih priprema izabrao je rukometni velikan PPD Zagreb. Najtrofejniji hrvatski rukometni klub, sudionik Lige prvaka pod paskom trenera Zdravka Zovke, dva puta dnevno vježba kako u teretani, tako i na parketu Makarske dvorane, dok u večernjim satima prate nastupe svojih suigrača koji trenutno u Splitu brane boje hrvatske reprezentacije. Pa po prvi put smo ovdje u PPD Zagreb na pripremu u Makarskoj i moram reći da ova dva dana, tri koliko smo proveli, da se ugodno osjećamo, prati nas lijepo vrijeme, imamo odlične uvjete, dvoranu koja ima sve uvjete za dobre pripreme i iskoristit ćemo ovaj tjedan dana da bi se ekipa dobro pripremila za ono što je očekuje u drugom mjesecu, a to je već 3.2. Seha Liga protiv Celja u Celju, što je najvažnije i paralelno isto tako pratimo i europsko prvenstvo koje naša reprezentacija igra u Splitu. Mislim da je to dobar na neki način motiv za dečke da prate i vrhunski rukomet reprezentacija, isto tako i da se priprema za svoj program koji je pred njima. Osim žestokih treninga, igrači i predstavnici stručnog stožera posjetili su i Makarsku gradsku vijećnicu gdje je održan svečani prijem. Makarski gradonačelnik Jure Brkan i njegov zamjenik Dražen Nemčić primili su veliku sportsku delegaciju predvođenu rukometnom legendom i sadašnjim glavnim menadžerom Božidarom Jovićem. Prvi čovjek grada zaželio je svim sportašima ugodan boravak i kvalitetne pripreme u Makarskoj, uz dodatak kako je uvjeren da će neki od igrača iz trenutnog kadra uskoro nastupiti i u dresu reprezentacije. Nakon službenog dijela prijema uslijedilo je i razmjenjivanje prigodnih poklona, čime su predstavnici grada i Zagrebačkog slavnog kluba izrazili zadovoljstvo suradnjom koja bi se trebala nastaviti i u narednim godinama.
zato s ovom pjesmom za ljubav te molim. Iskreno ti kažem i ja te silno volim.